predsjednik Republike Hrvatske dr. Ivo Josipović boravio je 10. studenog u Lepoglavi. Sadržajno bogat posjed započeo obolaskom Lepoglavske kaznionice u kojoj je održao sastanak s njenom upravom te ministrom pravosuđa Draženom Bošnjakovićem. Razgovarao je sa zatvorenicima nakon čega je izjavio kako su Hrvatski, pa tako i zatvor u Lepoglavi, prenatrpani te da s obzirom na broj zatvorenika koji je veći od kapaciteta, iznenađuje da u Lepoglavskom zatvoru nema većih incidenata i pritužbi zatvorenika i posjet kaznionici predsjednik Osipović stigao je u osnovu školu Ante Starčevića. Nakon što su se nazočnima obratili gradonačelnik Marjan Škvarić, župan Varaždinske županije Predrag Štromar, državni tajnik Ministarstva prosvete znanosti i športa Želimir Janjić i sam predsjednik Ivo Josipović, istaknuvši pritom kao i svi govornici važnost obrazovanja, obnovljenu u školsku zgradu blagoslovio Lepoglavski župnik velečasni Andrija Kišiček uslijedio je i sam čin otvaranja novoobnovljene obnovljene školske zgrade. Za tu je priliku zrak pušteno na stotinu crvenih, bijelih i plavih balona ispisanih porukama mira i prijateljstva. Time su zaključeni milijuni 300 tisuća kuna vrijedni radovi na obnovi školske zgrade za što su sredstva osigurana putem Ministarstva regionalnog razvoja, šumarstva i vodnog gospodarstva te i županijskog i gradskog proračuna. Predsjednik Josipović razgledao je obnovljenu školsku zgradu, sastao se s djelatnicima škole te pratio priredbu koju su mu u znak dobrodošlice pripremili učenici i djelatnici Lepoglavske osnovne škole. Predsjednik je održao i službeni sastanak s predstavnicima gradske i županijske vlasti pred vođenima Lepoglavskim gradonačelnikom Marenom Škvarićem i varaždinskim županom Predragom Štromarom sastanak je održan u turističko kulturno informativnom centru, čime je predsjednik uskrenuta pozornost na brojne gradske projekte od kojih su neki poput centra u kojem se sastanak održao realizirani sredstvima Europske unije, a u čemu grad Lepoglava prednjači u odnosu na brojne jedinice lokalne samouprave u Hrvatskoj. Tome prilikom grad predsjednik udaravao Belostenčev gazofilacijum kao podsjetnik na bogatu kulturno-znanstvenu baštinu Lepoglave. Predsjednik je primio zahvalnicu u uredu predsjednika Republike Hrvatske za pokroviteljstvo na svih 15 doset održanih festivala Čipke. U tkicu predsjednik se susroji s mladima, to je otvorio centar za mlade, pruživši pri tom potporu predstavljenom u projektu Parka mladih u Lepoglavi. Vrlo sam često zapravo bio u Lepoglavi i svaki put kad dođem vidim neki napredak i to ne mali i zapravo čestitam i građankama građanima i gradske upravi na svemu što se ovdje radi vidim da je orijentacija prema znanju prema mladima prema inovacijama razvojni su planovi i to je nešto što je sasvim sigurno jako dobro rekao je predsjednik josipović komentirajući svoj boravak u lepoglavi sve tom prilikom viđenu. Boravak u Lepoglavi Hrvatski je predsjednik zaključio posjetom Lepoglavskoj župne crkvi, gdje je njemu u čast održan kratak koncert na Orguljama, čija replika svirala poklonjena papi Benediktu XVI za njegova posljednja boravka u Hrvatskoj.